Dobro večer, dame i gospodo, poštovanje, poštovane kolege i kolegice. Evo, ponovno mi je čast što mogu ugostiti svoga prijatelja, svog kolegu, generala Željka Glasnovića i također zastupnika u Hrvatskom saboru. Također bi vam vrlo rado prenio i vijest da naše emisije imamo i na hrvatskom i na engleskom jeziku i vrlo ću vas pozvati na lijepi način da poslušate manje više istu emisiju i na engleskom jeziku koju sam snimio sa generalom Glasnovićem. Nadam se jednog dana, dame i gospode, poštovani gledatelji, da ćemo biti uživo i da ćete nas pitati, propitkivati neka pitanja. A evo, gospodin Glasnović ili Željko, da budemo malo onako neformalni, primjer što počnemo o toj jednoj najvažnijoj temi danas, o kojoj se u Europi jako puno govori, kod nas nešto manje, naime migracija i zamjena stanovništva. Zanima me što se to jučer desilo, ili neki dan možemo reći u Saboru, bio je neki ispad, koliko sam gledao na televiziju, ali načuo sam da se Bago javi, da se gospodin Bago, koji je inače izvjestitelj za, čini mi se, za RTL televiziju, pa rekao je, zagasite kamere ili tako, kad si ti baš htio nastupiti, kad si nešto htio reći. Ja ne znam, da li to riječ o nekoj medijskoj cenzuri, u čemu je stvar, pa molim te, daj mi malo razjasni neke detalje glede te samocenzure, o tome ćemo govoriti i cenzure od medija u Hrvatskoj. Pa evo, pozdrav gledateljima, Hrvatima, gdje god bili. Da, vidjeli ste jučer da smo mi u stvari, to je dokaz da smo mi u stvari, nismo izašli iz tog jednopartijskog sustava. Ko je Mr. Bago? On je meni nebitan, ali on je tipični hrvatski novinar, političko i povijesno nepismen čovjek. Ljudi moraju razumjeti da je glavna svrha tih privatnih medijskih kuća i do neke razine državne ove TV kuće da zabavljuju, a ne da informiraju i da sakrivaju od naroda kritične informacije. Možemo o tome kasnije šta oni sakrivaju, znamo. Evo. Ja sam tamo rekao da sam ja tamo kao svinjski odrezak na židovskim svatovima, a masovne ubojice ozne tamo paradiraju i oni su dobro viđeni. To je hrvatska država. O tome ćemo svako govoriti. Imam ja i svojih osobnih isto iskustva i reći ću isto i gledateljima svoje vremena, još prije raspada Jugoslavije, zašto ne, neću sad tu lažnu skromnost glumiti, da sam bio i na CNN-u i PBS-u još prije raspada Jugoslavije kad smo lobirali za razbijanje Jugoslavije, za nikakvu obranu Jugoslavije, pa ćemo tu neke stvari pojasniti, a i ti ćeš konačno isto neke svoje komentare koje si davao za CNN i za engleske, za Skype News, za Sky News, dole kad si bio u Bosni i Hercegovini, ali dame i gospodo, sve manje više to možete čuti i na našim engleskim podcastima sa menom i sa Željkom Glasnovićem. Vratimo se, molim te, na još samo dvije riječi o tim medijima u Hrvatskoj, a to će biti posebna jedna tema. Pa gledajte, vi, glavni, recimo, ljudski integritet je utemeljen u jednoj riječi respekt. Ja ne mogu imati respekt prema tim ljudima, to su bivši, za mene, sadašnji Agit Propovci, sadašnji Tito Jugendi, koji su poprimili mentalni slop iz bivše države. Ja nema ništa s njima raspravljati. Svaka čast pojedincima, ima novinara koji se ne boje govoriti istinu, a mi smo Hrvati su zatočeni u jednoj državi gdje nama je kao Hrvatima je totalno izbrisana kolektivna memorija. I ovi sadašnji zabavljači, da se razumijemo, prva zadaća tih neovisnih, nezavisnih novinara, TV kuća, na primjer N1 koji je filijat CNN-a. Aha. Ko drži, pitanja, ko drži Novu TV, ko je vlasnik Nove TV, ko je vlasnik RTL-a i ko plaća gospodinu Jovanoviću, oprostite Šprajcu i te karaktere. I to su ti kameleoni koji pod krinkom jednom plaštom humanizma, kozmopolitizma i tako dalje su u stvari bivši Agit Propovci. Imali ste u bivšoj državi gdje se moglo zabraniti tiskanje medije ili tiskovina za 24 sata. To znači, imali ste direktno od centralnog komiteta šta se može govoriti, djelomično šta se može objaviti i totalna cenzura. Ne. I mi smo žrtve toga danas, to su u stvari novi Agit Propovci, taj se mentalni sklop transgenetski prenosi. To znamo mi, ja i ti, o tome ćemo govoriti jednom zgodom, ne bi se sad puno sa naše glavne teme udaljavao, ali govorit ćemo i malo i o cenzuri, samo o cenzuri na zapadu, koja je vrlo elegantna, koja nije brutalna, ali koja je vrlo
efikasna, imamo onaj famozni fake news ili Lügenpresse, što kažu Njemci, i o tome ćemo, dragi gledatelji, Željko i ja jako puno govoriti, jer smo, nažalost, i jedan i drugi ja, i on smo to itekako isprobali na vlastitoj koži, što to znači cenzura na zapadu, a pogotovo i samo cenzura kod naših kolega. Željko, pardon, idemo na glavnu temu. Nećemo dosađivati ljudima, ali moramo to stalno ponavljati, da se na zapadu i u Americi, u Kanadi, nekad eksplicitno, nekad implicitno, puno se govori o zamjeni stanovništva, o etničkoj zamjeni stanovništva. Konkretno, u zadnjih dvije godine samo u Njemačku došlo je, u zapadnu Europu došlo je preko 2 milijuna neeuropskih izbjeglica. Da ne kažem da trenutačno u cijeloj Europskoj uniji ima oko 40 milijuna neeuropskih izbjeglica, odnosno izbjeglica neeuropskog podrijetla. Prva, druga i treća generacija. Veliki broj njih, pogotovo u Francuskoj, imaju već državljanstvo francusko, čini mi se oko 10 milijuna, što je vrlo interesantno, nigdje se ne mogu dobiti točni podaci, to je na neki način već tajna, ali ljudi se valjda boje tog jednog rasizma ili tih rasnih ispada i ksenofobije, pa se ta stvar prešućuje. Također, nemojmo zaboraviti da je veliki broj ljudi u Njemačkoj koji su neeuropskog podrijetla, ne znam da li je to milijunski broj, u svakom slučaju veliki broj, su već naturalizirani Njemci. Evo, nedavno u Afganistanu, ti to možda i bolje znaš, jedan njemački vojnik, navodno vojnik, u takozvanoj misiji, otkrilo se da je afganistanskog podrijetla. Vratimo se na tu temu velikih migracija. I molim te, daj malo objasni sa sigurnosnog jednog aspekta kako ta migracija, koja ona može imati posljedice, prvenstveno sad za Njemačku, onda i za nas. Mi znamo iz prakse, ti to znaš bolje nego bilo ko, da što god se u Berlinu desi, drugi dan se dešava u Zagrebu. Gledaj, to nije samo zamjena stanovništva, to je kao eufemizam, recimo. Eufemizam. Jer mijenja se to, to je zamjena kulturnog krajolika. To se događa u Evropi. Rekao sam da će možda raniji podcast, da će do određene godine 20% stanovništva ovoga Njemačke i Francuske biti muslimanskog porijekla. To znači, to nije samo nije to samo zamjena stanovništva, nego mentalnih sklopova, vjere, identiteta. To znači da će u budućnosti takozvane manjine, kulte manjine, određivati ovaj politički smjer tih država. Evo, to je jedan vrsta društvenog inženjeringa koji se događa od 1900, od Bolševičke revolucije. Mm-hmm. Mi gledamo danas posljedice toga svega. Idemo to malo razjasniti. Da. Mi smo imali za vrijeme Bolševičke revolucije, znamo koji je bio slogan, proleteri svih zemalja, ujedinite se. A danas je slogan narodi svih zemalja, to je socijalna konstrukcija, katoličanstvo, hrvatstvo, to je obična socijalna konstrukcija, idemo ukinuti granice, idemo sve ljude strpati u zajednički jedan balkanski koš na neki način. Ti to znaš iz prve ruke, tu ćeš malo, molim te, objasni ljudima kako si ti taj balkanski koš osjetio za vrijeme Domovinskog rata i u Bosni i Hercegovini, u kojoj mjeri uopće taj multikulturalizam funkcionirao u bivšoj Jugoslaviji, odnosno u Bosni i Hercegovini, i kako još mogu biti posljedice? Pogledajte, Juga je pouka, ta bivši propali eksperiment u kojoj je upumpano milijarde dolara. U čega je Juga živjela? Živjela je od zame kredite za zapada, prvenstveno njemačke odštete, ne samo njemačke odštete, recimo samo ovaj jedan podatak, Mađarska je dala 55. godine, mislim, 55 milijuna dolara odštete Jugoslaviji za drugi svjetski. Mađarska, pardon. Mađarska, samo mala Mađarska, 55. A kako Mađarska je bila već komunistička? Za ratnu odštetu dale 55 milijuna dolara odštete za Jugoslaviji za drugi svjetski rat. Znači rad. Komunistička Mađarska? Da. Za vrijeme 55. godine, tako, da. Ko je bio? Nađi je bio, da. Imre. A znamo šta je bilo u Mađarskoj revoluciji, da. Kad se sakrio ambasadi, jugo ambasadi, to je druga priča, kad su ga izručili ovim komunistima da ga ubiju. Ko to, pardon? Premijer mađarski. Kad se sakrio. Toliko za azil u ambasadama. Znači, a gledajte, danas ti 55 milijuna dolara vrijedi pola milijarde. Šta je Njemačka dala? I treći izvor financiranja je bila hrvatska dijaspora, koju su oni zvali, opet ponavljam,
višak radne snage. Zvali su nas ustaške emigracije. Ustaške emigracije, koja je spasla i ovo državu. Nikakva dijaspora, nego je bila ustaška emigracija, koja je došla spašavati i ti i ja i svi zajedno koji smo se ovdje došli angažirati, bilo vojno, bilo diplomatski, sve. Onda ih nije, to moramo kazati, to bi te molio da isto prineseš i medijima, zahvaljujući našem podcastu Velebitu, dame i gospodo, da nije bilo te takozvane ustaške ustaške diplomacije i tih ustaških za dom spremni, ne bi danas Hrvatska postojala, niti bi bila ovdje. I ono što je interesantno, ti znaš iz prve ruke, molim te, jednu malu digresiju napravi, ti to znaš 91. ja sam došao 93. onda nikoga nije smetalo za dom spremni, niti keltski križevi, reci molim te nešto o tome. Pogledajte, to je tipični primjer, spomenuli smo Angele Merkel, da je ona bila član ovoga Free German Youth, to je komunistički, ja bih rekao, ta Jugend. Da. Sve su komunistička zemlja ima te, i tu ste imali Skoj, a ti su ljudi jako se brzo preobratili, taj krpses, to kamaleonstvo, to mijenjanje oblika, i prilagodili se za današnjim uvjetima. Oni su po tom pitanju eksperti, samo šta god, ali maske padaju svakodnevno, vidimo. Jer ti, spomenuli smo prije koliko je stotine tisuća ljudi u Hrvatskoj se izjašnjavali kao Jugoslaveni. 8,7% populacije. Kad danas idete uzeti putovnicu, koliko i danas ima koji se izjašnjavaju kao Jugoslaveni? Apsolutno nula. Ali mentalni sklop ostao isti. Čuo sam, na primjer, evo, zanimljivo za ljude, išao sam kupiti novine, jedna se žena izbezumila, je došao jedan tamo jugozomboid, koji je prisutan u svim sferima hrvatskog društva, i rekao je, šta stavljaš to ovdje, recimo Hrvatski tjednik, kaže, makni to, nema tu ove novosti, srpske novosti, kaže, ja radim svaki dan da propadne ova država. Ne. To je tragedija, jedna tragedija, to je tragedija Hrvatske države, jer 30% više ljudi koji žive ovdje patološki mrze Hrvatsku državu. A zašto je to tako? Je to zlo, ja zovem boljševički sotonizam, on je drugim zemljama, u Poljskoj, Mađarskoj, Sovjetskom savezu, nametnut izvana. To je domaći brend. O, je domaći brend. To je interesantna točka. Ja bih se ipak vratio kratko na gospođu Merkel ili na kancelarku, bivšu kancelarku Merkel, što je isto presedan, da je tri termina, tri mandata imala dulje nego Adolf Hitler. On je 12-13 godina bio. I zanima me upravo taj fenomen. Nemamo zaboraviti, Željko, i tu bi malo trebali neke još stvari analizirati za našu publiku, da Njemačka ima sad trenutačno, po službenim statistikama, 17 milijuna, znači više od gotovo 20%, više od 20% građana koji žive u Saveznoj Republici Njemačkoj su stranci. Stranci, a sad teško je vidjeti, čak je teško tu naći pravi izraz. Oko 10 milijuna su ljudi neeuropskog podrijetla, uključujući 2 milijuna koji su sad u tu brojku ulaze, 2 milijuna koji su sad u proteklih 2 godine, 3 godine došle iz euroazijskih zemalja, da sad tu ne nabrajam, a ostale oko 7 milijuna su Europljani, Francuzi, Amerikanci, da tu sad ne idemo u detalje. Ja vjerujem ti to bolje znaš. Vratimo se sada na tu jednu potencijalnu, ako mogu reći, balkansku bure baruta, koja može imati katastrofalne posljedice i na susjednu Poljsku, i na Češku, i na Slovačku, jer znamo kakvu oni imaju politiku, za razliku od Merkel, gospođe Merkel, kakve može imati posljedice za Hrvatsku, već je imati. Tu bi malo htio da malo objasniš zašto je Njemačka, koji je bio motiv gospođe Merkel, konačno i preko tvojih vojnih krugova u Njemačkoj, što je nju potaknulo da opravda tu svoju jednu humanitarnu, nazovimo samaritansku ili srce drapajuću tu jednu politiku prema neeuropskom stanovništu. Ponavljam, neeuropskim migrantima. Nisu to migranti iz Ukrajine, Hrvatske, čak iz Bosne i Hercegovine, nego baš isključivo iz euroazijskih zemalja. Evo, za 2015. došlo je u Njemačku 1,5 miliona neeuropskih migranata. 1,5 miliona. 1,5 miliona, da. 1,5 miliona. A vidite, mislim, iz Merkale, ona je tipična škola, ta znamo gdje je odrasla, jako je rođena u Hamburgu, živjela je u istočnoj Njemačkoj, i taj mentalni sklop njezin je fosiliziran kao mentalni sklop kako ja zovem, jugozomboida, i ti rektalne uspinjača tu, neki takozvane Hrvatine. Da, takozvane, tu je Njemačka. Ali... Vidite, gospođa Merkel, to je taj autokanibalizam.
što je čudo da je ta bivša samocenzura, samocenzura ta bivša DDR-ovka koja je stranku njezinu, taj pokret njezin gdje ona bila financirala marksistička stranka, lenjinska stranka u DDR-u. Da. Financirali su te pokrete i preko noći ona postaje demokrat, humanist i vođa slobodnog svijeta, recimo, navodno. Ali Miss Merkel, ona non-stop tuče Njemce po glavi sa drugim svjetskim ratom. Da. Ovako. To znači, tragedija. Tragedija je toga da smo mi, pošto je nama izbrisana kolektivna memorija, vi ste po tom pitanju ekspert, niko se ne sjeća najveće migracije, prisilne migracije u povijesti čovječanstva, to je istrebljenje Njemaca iz istočne Europe, Rumunjske, Jugoslavije i tako dalje. Samo ću spomenuti jednu stvar što je nepoznata. Ne da je stotine tisuća ubijeno tih ljudi, do milijon ljudi više, vi znate podatke. 2,5 milijuna. I da je silovano samo na području koje je kontrolirala Crvena armija 15 milijuna, da je silovano 15 milijuna njemačkih žena. Šta se našim Hrvaticama događalo u Sloveniji? Moja mater je žrtva toga. Da. Neću previše o tome. Nećemo da, ali samo ću reći jedan detalj. Zašto mister Pupovac i ovi drugi veliki vreli humanisti, kozmopoliti nisu nikad spomenuli 40 tisuća njemačke djece koji su oduzeti materi, roditeljima i koji su poslani u Beograd. Šta je s njima bilo? Mi ne znamo ni jedno ime tog djeteta. A matere su poslane u Sovjetski savez na roborski rad. Većina se nikad nije vratila. Željko, sjajno, o toj ćemo temi svakako puno govoriti. Ne bi se sada previše od našeg glavnog fokusa naše teme ti udaljavati. Ja bih samo htio navesti ovo što si u početku ti rekao i tu bi malo htio razraditi, da upravo taj kompleks povijesne krivne kod Njemaca, nakon 45. izgubili su rat i njeni saveznici isto tako, je glavni uzrok što Njemačka danas mora biti, tako kažem, supra-demokratska zemlja, da ona mora se ultra pokazati kao jedan dobro dijete sila koje su dobile rat, konkretno moraju biti veći Amerikanci i veći demokrati nego što stvarno jesu demokrati, bilo da je to odlaskom gospođe Merkel u Tel Aviv ili u Jeruzalem i tamo praktički sebe sa pepelom posipati. I koliko sam ja shvatio i koliko su naši čitatelji shvatili i gledatelji, ja se nadam, upravo taj kompleks te jedne krivnje potiče Njemce da otvaraju širom svoje granice, a da uopće ne vode računa koje može to imati sigurnosne, katastrofalne posljedice i za Njemačku, a i za ostale evropske narode. Molim te, ti si imao kontakti sa njemačkim časnicima i tako dalje, da ne idemo sad eksplicitno, ne trebaš to ni spominjati ta imena, neke detalje, ali molim te, daj mi reći koji je glavni motiv, kako je to gospođa, odnosno ta cijela njemačka politička klasa, kako su opravdali taj silni dolazak migranata? Od 2009. godine, ono, rat u Siriji, kad je početak rata u Siriji, ona je otvorila vrata sirijskim izbjeglicama. Znači, još prije 2015. Ako se sjećam, 2009. godine. Da. I tu je iskočila iz okvira, recimo, tog zajedničke strategije Evropske unije za primanje izbjeglica. I ona je tamo bila, ona je pokazala takozvani put, što se na kraju pokazalo da je bilo totalno pogrešna taktika. Jer godinu dana kasnije bila je ova sigurnosna konferencija u Minhenu. Da, David bio je premijer engleski. Kako si rekao? David Cameron, tako je. Nicolas Sarkozy. Sarkozy, francuski premijer. I Mrs. Merkel izjavila je onda, godinu dana kasnije, da je propalo projekt, da je multikulturalizam propali projekt. To je onda govorila. Onda je govorila, 2010. Da. Ali 5 godina nakon toga je ona otvorila širom vrata Europe praktički. Kad govorimo o Europi, da se razumijemo, Željko, tu ćeš se složiti, kad govorimo o Europi, onda tu prvenstveno u pozadini mislimo na Njemačku. Jer ona je ta koja je dermator. I ekonomski i financijski, bez obzira što nema puni suverenitet. Da. Pa Njemačka je spasila Europu. Da, to znamo. I kako sad s tvojim kontaktima što si imao s nekim visokim nekim časnicima, koje su sad posljedice? Mi znamo iz prve ruke,
da ima čak i u njenoj vladi, čak ima pametnih ljudi koji su svjesni teških sigurnosnih posljedica koje ova seoba naroda može imati konačno i za iste ljude koji su i pokrenuli taj proces, da se tako izrazim, zamjene stanovništva, odnosno dolaska, masovnog dolaska neeuropskog stanovništva. Pa gledajte, ja sam surađivao sa njemačkim časnicima. Kad sam bio u Sarajevu, ja sam njih uzeo, pošto su kod mene u stožeru bili svi časnici bivši JNA, a njih sam uzeo namjerno, da pokaže ovim glavama, a i našim teroristima, to govorim kao papiga ovdje, da se doktrine ne miješaju. Ne miješa se Varšavski pakt i NATO doktrina. Ne miješa se socijalistički zakoni i kontinentalni zakon, i Commonwealth law. A kod nas u Kroslaviji, kako ja zovem, nek se neki ne uvrijede, Kroslavija, od 32 nešta vrhovnih suda sa 29 su iz bivšeg sustava. Da, to znam. I to, ali vidite to. To su dobre teme, to ćemo mi svako naći, ali molim te vratiti se na ovu temu, reći malo, pazi, ne može Njemačka više primati. Mislim, čak i tehnički reći, pa imaju tamo, ne znam koga, Svetog Oca Pavla ili koga već, i da stvarno i žele uz najbolju želju prihvati 4 miliona ili šta znam, pa 5 milijuna stranih ljudi, stranih migranata, ali jednostavno to tehnički, logistički, to je neizvodivo. I zato imamo sad tu interesantnu stvar koju ti najbolje znaš, da sad dolazi jednog preljevanja migranata i sad dolaze, evo, i na neki način i ukaz iz Brisela da mora Hrvatska primiti 100-njak migranata. Evo, vidjeli smo što je gospodin ministar Božinović, koliko sam ja čuo, ti to bolje znaš, da će Hrvatska morati svoju kvotu ispuniti ako želi milodare dobiti od Europske unije. I tu je sad jedna problematična stvar da se jednom krivom politikom gospođe Merkel, nije tu samo ona, tu je cijela jedna, tisuće ljudi bile upletene. I kako su sad sigurnosne posljedice i za nas u kojem slučaju? Pogledajte, do Klagenfurta ima sat i pol u vožnju, niti 200 km. Financijske posljedice i sigurnosne. Evo, sa Brexitom, taj silni trošak u Evropskoj uniji, 17,5 milijardi eura, ljudi ne znaju, to treba reći, 17 milijardi. Pašće na leđa Njemačke. Tako je, 17 milijardi. Njemci mora njemački, ne Njemačka. Evo, mi znamo, da, mi znamo, i također mi znamo da Hrvatska sudjelovala, imate Frontex, koji su ove snage Evropske unije za osiguravanje granica Evropske unije. To je papirni tigar, oni nemaju ni 400 ljudi, stožere u Varšavi, oni su, niti nemaju dovoljno sredstava, ni dovoljno ljudstva da funkcionira kao jedna cjelina, jer 300 miliona ljudi prelaze evropske granice svakodnevno. Tu nisu samo migranti strani, nego i općenito, da, općenito evropsko stanovništvo. To je ogromni sigurnosni problem. I vidite koliko je bilo terorističkih napada od Francuske nadalje. Ja ne mogu ih više ni bojati. Imate Švedske, imate no-gone. No-go zonova, zonova u Švedskoj, koje je bilo ovim zomboidima, jugozomboidima, nekakva nirvana za socijalizam. Samo socijalizam švedski ne vuče korijene iz bolševičke revolucije i njima nije socijalizam metak u glavu otimačine, nego taj istinski. I gledajte sad, to nije samo pitanje, recimo sigurnosno pitanje. Hrvatski brod je sudjelovao u taj operacija Triton. To znači patroliranje. Kada je to točno, koje godine bilo? Pa ima nekoliko godina. Par godine. Oni su patrolirali Sredozemlje, more, 30 km od talijanske obale. Talijani nisu mogli sami to raditi, ali trošak je bio za Talijane je bio mjesečno oko 10 milijuna eura. I to su radili samostalno godinu dana, koliko je to za 12 mjeseci. I taj novac, vidite, mi padamo u jednu zamku, govorimo da stanovništvo je staruje, ovo ono, to je istina, ali recimo fertility rate na hrvatski, znači stopa plodnosti, možemo reći, u nekim afričkim zemaljama je po ženi žena rađa do 7,1 djece. Evropi je duboko ispod toga. Mi smo pri samom dnu. Tri katoličke, to su interesantne stvari. Italija, Španjolska, Hrvatska imaju najnižine natalitetu u Evropskoj uniji. Ali ako hoćemo poboljšati natalitet i demografsku sliku, naravno, i sačuvati svoju kulturu, identitet i nacionalne države, koji danas taj trojanski konj u Evropskoj uniji, koji utemeljene u Evropskoj uniji, taj trojanski konj koji priziva multikulturalizam, globalizam, zašto ne,
ako, da sebi dižemo natalitet, zašto da novac ne utrošiti, da davamo obiteljima u matičnim državama. To je jednostavna stvar. I da se taj problem rješava tamo. Tamo na, u Sahari ili šta ja znam, u Sjevernoj Africi. Tamo bi se trebalo rješavati. A ne ovdje tu. Da. To se sad, a, možda su dobre vijesti što sve više i više ima ljudi diljem Europe, bez obzira su oni desni, lijevi, danas ti pojmovi ništa više ne znači, a to ćemo vidjeti najbolje sada u Briselu, u svibnju kad budu izbori za, za Europski parlament. Međutim, vratimo se jedan mali detalj koji mene zanima. Ti si, Željko, ipak sabornik poznati, poznaci, možda više si poznat u hrvatskoj dijaspori, a da ne kažem u Bosni i Hercegovini, nego ovdje Zagreb, gdje te nekad ovi mediji prozivaju i o tome možemo nešto kazati. Kako ti reagiraš na ovu izjavu gospodina Božinovića? Ja znam, mi znamo njegov pedigre, on je isto bivši skojevac, ali pustimo sad to na stranu, ali navodno će, rekao službeno, da će Hrvatska primiti, i odnosno hrvatski porezni obveznici, oko 100 sirijskih izbjeglica. I tu opet to dolazi do jedne pojmovne kontradikcije. Nije mi to jasno kakve su to izbjeglice, jer, mislim, sam izbjeglica podrazumijeva da ide u prvu slobodnu zemlju, što je Turska. Jel možda ti nešto više o tome znaš, ili to prvi probni balon za možda 10.000 izbjeglica koji će nam možda putem Njemačke se vratiti ovdje tu? Gleda, prvenstveno to su ekonomski migranti. Da. U neće ostati Hrvaćina, njih će i znamo ko će ići. Ali ne, da, ne, ne, ali, da, ne, naravno, ne, govorim. Ovaj, kod nas je puno, kroz stoljeća mijenjala etnička slika. Da, ovo je samo jedan novi list u toj knjizi, zapamtino na taj cijeli balkanski poluotok. Sa da. Turskim osvajanjima. Da je većina katoličkih župa nestalo nakon kad je Eugen Savojski... U Bosni i Hercegovini. BiH. E, ba, mi smo bili kako ostatak ostataka. I te, ovaj, sjećamo se kad je Eugen, malo povijesti, Eugen Savojski kad je došao do Beograda i vratio se. Ovaj, Eugen Savojski, da. Onda su Turci u strahu od odnos da je cijela katolička pućanstva se iselilo iz tog mjesta. Ovu zadnju temu, gledajte, da razumijem za ovo, za Hrvate, izbjeglice, gledajte, Hrvatska je samo produžena ruka birokrata Europske unije. Po tome, oni samo plešu, ta kvota je njima nametnuta. Mi smo vidjeli šta je rekla Poljska i Mađarska. Samo problem, Poljskom i Mađarskom imate nacionalno osvješćene ovaj vladavine, političare, koji imaju jasno izrađeni mentalni sklop i jasne političke i moralne načela. To mi nemamo ovdje, zato što sam spomenuo da je taj trojanski konj kod nas je, taj, ja zovem boljševički sotonizam, on je nametnut izvana. Mm-hmm. I taj podanički odnos, to skidanje gaća činovnicima je u stvari zastrašujuće i to se dokazuje. Gledajte, mi moramo shvatiti da je ušlo u oba dvije stranke, da su ušli 100.000 bivših članova komunista, koji su samo ušli tamo zašto? Da prežive. Sjedili su na ogradi i vidi se kako će se situacija razvijeti, jer su znali da su oni zamijenili u Beogradu, petokraku za kokardu, da će krenuti ovdje, i bojali su da će doći po njih. Oni su imali izbora, da, evo, to je taj problem. Mi ćemo o tome, dragi gledatelji, Željko, mi ćemo o tome, imamo dok, hvala Bogu, imamo sad neka saznanja preko naših kontakata u Americi, u Kanadi, pa ćemo izići sa imenima u sljedećim podcastima i nešto ćemo više kazati, čak i o tim vele Hrvatima, što su radili i tako dalje. Međutim, ja se sad za ovaj podcast ne bi previše toliko bavio sa imenima. Više bi malo htio teoretski i sigurnosti neke stvari obraditi glede Hrvatske i konačno susjedstva. Molim te, reci nešto našim gledateljima o džihadistima, odnosno o muđahidinima za vrijeme tvog službovanja, odnosno za vrijeme domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. I kako postoji jedna negativna simbioza između tih migranata koji sada ulaze pretežno preko te balkanske rute, odnosno iz Prednje Azije, pravac Njemačka, preko Hrvatske i Bosne i Hercegovine, i da li tu postoji mogućnost jednog balkanskog bureta bareta? Pa, vi znate da je ovo uvijek bilo raskrižje civilizacija i gdje se križalo Sveto Rimsko carstvo, Bizant i Otomansko carstvo. Tu se ništa nije promijenilo, ali na pozitivnoj noti mi smo još ovdje. I Hrvate se ubija, to je ključna stvar.
Oni se obijaju, to rade te medije o kojoj smo mi razgovarali većinom, sa jednom umjetnom atmosferom očaja i beznađa. Mi znamo da su Turci došli do Kaptola, ostataka. Mi znamo da je Bosna i Hercegovina bila totalno ispražnjena. Recimo Duvanska općina, 3-4 obitelji nisu ostale u 17. stoljeću. A mi smo još ovdje. I te migracije, treba više govoriti unutarnjim migracijama unutar Europske unije, koje su ekonomske. To se događa duže vrijeme. Nije došlo 1,5 milijuna Hrvata, otišlo iz Jugoslavije u stvari, stanovnika, samo između 60. i 72. 1,5 milijuna, većina su bili Hrvati. Gdje su? U Njemačkoj, u Francuskoj, u Austriji. To se ponavlja i to zaboravljam nekada. Imamo druge unutarne migracije, unutar Europske unije, o čemu se ne govori, a to je 12 milijuna Roma koji su prešli. Da. I danas prose od Švedske do grčke granice. I kad govorim integracije, asimilaciji, vidite, kad Kanađanin dođe, vi ste u Kanadi. Vi ste tamo kanadski državljanin. Da. Niste niti Pakistanac, niste došli iz Bangladeša, niti ste Afganistanac, nego kanadski državljanin. Vi poštovite zakone, zastavu i himnu toga te države gdje ste vi došli. Kod nas, nažalost, vidjeli smo šta se dogodilo događa sa manjinama. Da. I taj trojanski konj, moramo shvatiti da hrvatska ljevica misli isto što misli desnica u Srbiji. I samo bi dodao ovo da taj za nas ljudi ne vide da se događa jedan društveni inženjering unutar, ne samo kod nas u Americi. Govorili smo o multinacionalnim državima i državama koji su etnički homogene. Recimo, Izrael lobira non stop. U Americi vi ste živjeli tamo da židovske organizacije lobiraju za veću imigraciju u Sjedinjene Američke Države. Da, oni praktički su kazati, veliki broj židovskih intelektualaca, akademika i političara su na neki način glasnogovornici multikulturalizma i jesu, evo konkretno ovaj Chuck Schumer, ovaj, koji pravi velike probleme sada Trumpu, jer on je protiv tog zida koje Trump namjerava podignuti, možemo o tome u jednom zgodom govoriti. Međutim, što se tiče samih židovskih intelektualaca i židovskih političara u Americi, one su itekako za očuvanje i za proširenje zida, bilo da je to nasuprot Gaza isto praktički hermetički zatvorena, Gaza strip, to vjerojatno ljudi ni ne znaju, to praktički jedna posebna enklava. I isto tako veliki zid od 400 kilometara koji dijeli zapadnu obalu od samog Izraela kao takvog. I mislim, to je jedna vrlo, vrlo komplicirana situacija, teška i osjetljiva, vrlo osjetljiva, ali izgleda da to kod nas je sve nekako naopačke krenulo. Molim te, vrati se još na tu temu, to mi je veoma bitno. Nisi mi odgovorio na jedno pitanje, vrlo bitno. Prvo, kako reagiraš, kakvi su komentari glede odluke vlade da se, dobro da je minijaturan broj, da se 100 Sirijaca ovdje naseli u naša mjesta u Hrvatskoj, odnosno da mi još malo produbiš tu temu, kakve su sigurnosne posljedice gledajući Bosnu i Hercegovinu koja sutra može eksplodirati. Znači, te dvije teme, molim te. To je složeniji problem. To nije problem, samo ekonomski problem. I ko će doći ovdje? Doće Kinezi. Da. Imate koliko kineskih četvrta imate u Americi? Svaki grad u Kanadi ima kineski četvrt, veći grad. Tako je. Doće ovdje, radit će za manje plaće. I oni će u tom, to je za njih plodno tlo. Oni su žilavi. Vidite, vi nemate Kineza beskućnika. To je kulturno. Oni su kulturno homogeni. Poštuju tradiciju i obitelj. Dok imate druge kulture, neke sam spomenuo, unutarnoj toj migraciji, to je bi rekao, to je ovaj nečo kultura, to su pripadnici tu nečo kultura. Neće raditi, neće govoriti istinu, neće se integrirati, neće ovaj poštivati zakone. To su različite pojmovi kad govorimo o tim migrantima koji dolaze ovdje. I sad, ja mislim da će se tu promijeniti ta slika. Ako se nastavi ovim tempom. Ako se nastavi tempom u Bosni i Hercegovini, vidimo da dolaze, da se mijenja
ne samo demografska struktura, nego se teritorijalno mijenja. To smo govorili zadnji puta. I tamo dolaze iz arapskih, recimo iz Emirata, iz Koveta, kupuju zemljište. I kad nemate teritorija, šta imate? Ako izgubite zemlju, u sljedećih 10 godina zemlja, hektar i po zemlje, i da Bog da nemate bunar, vodu, će vrijediti više nego sve zlato na svijetu. I sljedećih 10 godina mi ćemo se suočiti sa bit će kriza, recimo kriza u prehrani, u vodi. Kad govorimo o migraciji, vi imate u subsaharska Afrika, Etiopija, Kenija, Somalija, gdje kiša nije palo za kiša nije padala 3 godine. Ja mislim da je danas populacija Afrike 1,7 milijardi. 1,5, tako nešto. 5, je. Dobro. Do kraja stojeće biće 4 milijardi. Do 50, biće vam 2. 4 milijardi. Dupla. Govorimo o natalitetu. Pogledajte zemlje. Većina muslimanskih zemalja ima veći natalitet. I samo, recimo, primjer je, da vidite što se događa na Kosovo. Pa ne treba ići daleko, konačno i kod Bošnjaka, muslimana, da ne kažem kod Albanaca. Albanci imaju najveći natalitet u cijeloj Europi. Isto tako, muslimani i Bošnjaci, znači, postoje nešto u njihovoj religiji, u njihovoj kulturi, što ih čini zdravim i biološki održivima u sljedećim godinama. Kad stvarno, mislim, suočit ćemo se sa sukobom civilizacija. Da, izbjegavamo također taj antropološki zašto su neke zemlje funkcionalne, neke disfunkcionalne. Pogledajte zemlje, socijalizam. Ta riječ, čarovna riječ, socijalizam. Pogledajte sad migracije Venezuela. Da, Venezuela. Nikaragva, Guatemala. Socijalističke zemlje. Salvador. Kuba. Sjećate se, profesore, vi ste možda bili Americi, 80. godine, onaj Mariel, onaj Boatlift. Znam Boatlift, znam ga na pamet. kad je utrpo Castro, to je se dogodilo u Jugoslaviji, jer te socijalističke zemlje, oni ne mogu stvarati nove vrijednosti. Castro je, pardon, moram jednu digresiju napraviti, to je bilo baš početkom 80. godina, ispraznio je sve svoje zatvore. I ludnice, to sve stoji, ne znam koje, par stotina tisuća ljudi je poslao na Floridu, Amerikanci kakvi jesu, naivci, sve su ih prihvatili, dali su im silne novce i tako dalje. I ono što je interesantno, za vrijeme Castra je pederastija bila zabranjena u Americi, pederastija. I on je sve te lijepe i čarobne, egzotične, seksualne migrante prihvatila je Amerika, logično, odnosno ne Amerika, nego američki porezni obveznici. Premda ne može se reći, kubanska dijaspora na Floridi je najuspješnija, vrlo konzervativna i manje više glasa za Trumpa. Ima jednu pozitivnu stranu, ne možemo nikad generalizirati. Već kad smo kod generalizacije, imamo toliko tema, dragi gledatelji, ja i Željko ćemo to svakako pokret u narednim emisijama. Ja bih htio jedan put još je povući, ja ću to možda s jedne akademske, književne, literarne, politološke strane, odnosno s mog faha pokriti, a Željko će to sa jednog sigurnosnog i sa jednog vojnog aspekta, jer puno on toga o sebi nije rekao, što ja znam, pogotovo glede njegovih kontakta u inozemstvu i slično. Vratimo se na jednu ključnu, jednu stvarno temu koja gori. Ovdje, znači, prva, u pozadini, znači, imamo tu silnu zamjenu stanovništva. Kakva će Hrvatska za 5 godina izgledati, to gdje dragi Bog ne zna. Ja sam dosta pesimista, s obzirom naš natalitet i sve te faktore koje si ti nabrojao. Tu je sad problem. Cijela naša diskusija, i tvoja, i u parlamentu, odnosno i u Saboru, i u medijima, stalno se okreće oko srpskog pitanja. Znamo je sami kakav je naš stav prema Republici Hrvatskoj. Jedno provokativno pitanje. Da li ti možda vidiš u sljedećim godinama, u sljedećim mjesecima, možda moguću, ja to vrlo, vrlo oprezno govorim, moguću suradnju, vojnu, stratešku, sigurnosnu između Republike Hrvatske i konačno preostalog relikvija, relikvijaruma 300 ili 400 tisuća Hrvata u Bosni, uključujući naše sigurnosni i sigurnosni agencija, pod mogućim, govorim hipotetski, mogućim navalama i zamjeni stanovništva, ako recimo 2,5 miliona izbjeglica čeka u Turskoj, ko ludi su i samo hoće kroz Grčku tu provaliti. Moje pitanje, znači, provokativne pomalo naravi, ali zanima me kako ćemo se onda postaviti prema srpskom pitanju. Gledajte, Srbi još vode rat protiv Hrvatske države, samo se preselila na drugo bojno polje. To znači u medijama. Ali što se mora dogoditi? Prvo, mora se riješiti ta unutarnja pitanja. Teritorijalna pitanja, to i nije rješeno.
ratna ošteta, naši nestali, moramo raščistiti prošlost. Da. Hrvatska se tuče po glavi non stop sa tom velikosrpskom jugoslavenskom verziji povijesti, mora se skinuti sa drugog oka to da gledamo povijest kroz oba dva oka. Treba samo istinu tražiti, istinu, a to neće se dogoditi između. To je i kulturno pitanje. Mi moramo početi pisati svoju povijest temeljena na dokumentima, audiovizualnim zapisima, arhivama. To moramo prvo riješiti između sebe. Nakon toga, naravno, uvijek se gleda veća prijetnja. Veća prijetnja. Mi ne možemo imati državu kao Bosnu i Hercegovinu, što sam rekao prije, da neko gleda prema Bosforu, bivšem Otomanskom carstvu, koja nama puno zna na njoj. Puno zna. U 15. stoljeću Hrvatska je imala, u Liki je bilo ona jedan Gutenberg press da. Za tiskanje. Nama su porušene, nestalo je stotine župa, samostana koji su bili centar kulture. To je do neke razine prodala renesansa. I onaj ali do Srbije nije došla. Oni su još de facto tamo, bili su više satrapi Turske i da ne idem natrag bitka kod Nikopola, gdje su bili suradnici u stvari saveznici turske vlade, to se može riješiti i onda gledamo ovo ostalo, ali moramo opet, ne smijemo zanemariti povijest, i to je, imate nešto, ja govorim to opet kao papiga, u vojci se nešto zove se naučene lekcije. Da. Kad vojska ide negdje, deployment, raspored, u tuđu, idete recimo, ako ide jedna brigada iz Njemačke u Siriju, raspored, oni moraju znati prvenstveno, ne samo topografiju, moraju znati sadržaj stanovništva i kulturnu pozadinu. I jezik, i meta jezik. Nije nebitno Armencima, armenski genocid. Nije nebitno. Nije nebitno Ukrajincima, holodomor, gladomor. A nažalost, danas mentalni sklop kod Hrvata, naša politička elita, medije, školstvo, su filtrirali nasljednici najveće kriminalne organizacije u povijesti čovječanstva. To je taj bolševički sotonizam. Danas bih sporedio, mi smo zvali, neko je zvao Staljina ubojicu nacija. Danas se opet ubijaju nacije, ali na drugi perfidniji način. Perfidniji način. Perfidniji način. Kulturološki, kroz brisanje ovoga, totalno brisanje sjećanja. Sjećanja. Jer vi morate biti spas Europe, nije federalna Europa, nego nacionalno osvješćene države, svaka sa svojom snažnom vojskom koja će biti spremna da odvrati ove vanjske prijetnje. A kod nas su prijetnje ne toliko vanjske, nego unutarnje prijetnje. To znači ovo o čemu govorimo. Kulturni marksisti, genetski anarhisti, u Saboru, 80% Sabora je sačinjen od genetskih anarhista i bivših kulturnih marksista. Pogledajte Hrvatsku seljačku stranku. Moj djed je poznavao, on je bio član HRSS, prva oporba. On je znao Mačeka, mater mi je sedar u krilu Mačeka. On kao političar je za mene jedan beskić menjak, znao je Radića, Krnjevića je znao. Da malo idem u povijest, obiteljsku, moja baka je upoznala djeda u Brčkom 28. godine. Krnjević bio zamjenik Radiću. Držao je politički govor i stvorila se jedna srpska četnička protest je bio i htjeli su ovču oko vrata, on je morao bježati. Sakrili su sa babine strane, ti Živkovići iz Bosanske Posavine su ga sakrili u kolima, odveli u Donju Mahalu, Orašje, dali su mu novu košulju, on je nastavio u skupštinu sljedeći dan. To su male stvari, interesantne Hoćemo, stvari. Željko, da. Znaš što, nemamo možda danas puno vremena. Tome, da. Ovo su interesantne teme, ja ću ih uvijek nastojati, ako mogu malo akademski i s metodološke jedne perspektive, da ih uklopimo u veću sliku. Čak kad bude riječ o tvojoj familijarnom stablu ili o mojem familijarnom stablu, pa onda ćemo logično to ilustrirati i sa ovim masovnim ubojicama, odnosno njihovom novom pokoljenju, koji logično danas koriste jedan sasma drukčiji meta jezik da bi prikrili u biti te svoje zločine. I evo, mislim, mi ćemo se zahvaliti još jedan puta projektu Velebiti kolegi Marku Juriću i svakako bih zamolio i naše gledatelje i kolege
da prate nas i gospodina Željka Glasnovića i našeg generala i zastupnika i na engleskom, jer mi imamo slične emisije na engleskom jeziku, na slične teme. I logično, dame i gospodo i drage kolege širom svijeta i u Hrvatskoj, molim vas, nije sramota, to Željko i ja najbolje znamo, dati neku donaciju. Sve to košta, sve je to stvar vremena. Biće mi također i čast, meni osobno, da najavim par vrlo važnih susreta koje ćemo uskoro imati ti i ja u Švicarskoj. To ćemo još i pravo vrijeme prenijeti ljudima i u Njemačkoj. Isto tako, možda čak i u Srbiji. I o tome ću kazati, a logično bit će i meni osobno čast, dragi gledatelji i kolege, da nešto kažem i o svojim knjigama koje sada izlaze, koje se isto tom temom bave. Još jedan put, hvala na strpljenju, hvala na vašoj pozornosti. Željko, hvala i tebi, vidimo se drugi puta. Pozdrav gledateljima.